obično u našoj školi, mi smo se prvi dan škole uvijek skupili ovdje u dvorištu i vaši razrednici su vas pozdravili i poveli u razred. U razredu ćete dobiti svoj raspored i udžbenike za ovu školsku godinu. Vidim da ste narasli, da ste veseli, odmorili ste se i želim svima puno uspjeha u ovoj novoj školskoj godini. Neka bude zdrava, sretna, vesela i neka uživate u školi koja nam je evo novo i obnovljena. Sretno! Sada će razrednici povesti svoje učenike u razred, pa će tamo sa svojim razrednicima se pozdraviti, porazgovarati i dogovoriti o svemu što ih čeka ove školske godine. Danas će nastava biti samo do 9 sati. Eto, sretno!